na dan kada je posljednji put odlazila sa svojeg radnog mjesta, čekao sam je ispred prodavonice. Izašla je s bijelom kutom u jednoj i s borosanama u drugoj plastičnoj vrećici. Naša su lica. Vama nije stalo do radnika. Uvijek ista. Vama nije stalo do proizvodnje. Samo oči. Mijenjaju boju. Vama je stalo do vrijedne imovine propale tvrtke na atraktivnoj lokaciji. Spati se, podizati glavu. Dok nam se pomoli odbija. Do vrijedne imovine propale tvrtke na atraktivnoj lokaciji. Vama nije stalo.